Zahvaljujem se i vama na odazivu na našu današnju konferenciju, u kojoj bi konferenciji iznijeli naše razmišljanje, naše aktivnosti, razloge zašto je pokrenuta inicijativa za izmjenu Ustava Republike Hrvatske i Ustavnog zakona o Ustavnom sudu. Prije svega i iz razloga što ste upoznati da je u tijeku rasprava sa zainteresiranom javnošću oko nacrta izmjena Ustava i Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, koju je javnu raspravu pokrenuo Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a na temelju odluke Hrvatskog sabora da se krene u izmjene Ustava i Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, a koja je pak odluka donesena na temelju inicijative u Hrvatskom saboru, koju je inicijativu potpisalo 91 zastupnik i zastupnica u Hrvatskom saboru. Ta rasprava sa zainteresiranom javnošću je u tijeku do 20. listopada ove godine, pa onda, s obzirom da smo svjedočili presici oporbenih klubova, takozvane lijeve progresivne oporbe u Hrvatskom saboru od prije nekoliko dana, red je da se i mi kao najjači klub, vladajući klub zastupnika o tome očitujemo. Dakle, o čemu se ovdje radi? Ovdje se radi o društvenoj potrebi da se zbog neuređenosti, podnormiranosti referendumskog zakonodavstva u Republici Hrvatskoj, koja neuređenost i podnormiranost gotovo prilikom svakog otvaranja referenduma u Hrvatskoj izaziva, za sobom povlači prijepore i tenzije u hrvatskom društvu. Toga smo svjesni. Dakle, da je neuređeno, podnormirano referendumsko zakonodavstvo i da zakon kojega smo raspravili u prvom čitanju u Hrvatskom saboru u rujnu prošle godine, zakona o referendumu, ne može odgovoriti na sve one izazove, na sva ona pitanja koja je potrebno urediti kako bi se uredilo i kvalitetno normiralo referendumsko zakonodavstvo. Zašto? Zbog toga što najvažnija pitanja koja su neuređena nisu dio zakonske, već ustavne regulative. Prije svega su najvažniji okviri koji definiraju provođenje referenduma u Republici Hrvatskoj uređeni Ustavom i Ustavnim zakonom o Ustavnom sudu. A zakon o referendumu tek je nadogradnja koja može kvalitetno urediti. Kako je pred nama u Hrvatskom saboru drugo čitanje zakona o referendumu, mi smo u vladajućoj većini zastali sa raspravom i donošenjem konačnog zakona o referendumu, jer, kao što sam malo prije spomenuo, ne bismo polučili uspjeh, ne bismo uredili i ne bismo odgovorili na sva pitanja koja su potrebna urediti ih prije nego što se donese u drugom čitanju zakon o referendumu. I tada smo svjesni te činjenice pozvali sve klubove u Hrvatskom saboru, mi iz vladajućih, sve oporbene klubove i političke stranke u Hrvatskom saboru da nam se pridruže u uređenju referendumske legislative, zašto postoji opći društveni interes. Taj smo opći društveni interes ne samo svjedočili u brojnim raspravama i izvan ovog sabora, nego je taj opći društveni interes proizišao i iz rasprave koja je vođena u prvom čitanju, kao što sam malo prije spomenuo, zakonu o referendumu koja je
rasprava među na prošle godine. Pa ću vam jedan vrlo kratak citat pročitati iz rasprave koja je vođena prošle godine u 9. mjesecu. Evo citiram. Zato, poštovane kolegice i kolege, koristim ovu priliku, koristim činjenicu da ste vi ovdje, ministre, da pozovem na stvaranje jednog konsenzusa oko potrebe izmjene Ustava Republike Hrvatske u dijelu koji se odnosi na referendumsko odlučivanje. Možda bi netko promislio, ja sam to rekao ja, jer to sam govorio i tada i sada. Ovo su riječi predsjednika SDP-a i kluba Socijaldemokratske partije u Hrvatskom saboru, gospodina Peđe Grbina, kada je vrlo precizno i ispravno detektirao da je potrebno ući u izmjene Ustava samo u dijelu, to se pa kasnije u nastavku njegove rasprave može lako iščitati, samo u dijelu za koje postoji konsenzus, a to je uređenje i izmjena Ustava kako bi se uredila referendumska legislativa u Hrvatskoj. I tada smo, dakle, mi zastali, kao što vidite, sa drugim čitanjem i pripremili izmjene zakona na tragu tih naših rasprava u Saboru i uvažavajući činjenicu, vrlo važno, da registrirajte, da je klub SDP-a kao oporbena stranka 2018. godine, to vam je dostupno u arhivi Hrvatskog sabora, uputio u saborsku raspravu prijedlog izmjena Ustava koji se dotiče istih ovih pitanja koja smo sada i mi predložili, ali u kojima su primjerice kvorum odlučivanja puno viši nego oni koji smo mi ovim našim prijedlogom propisali, a što je za sada prema riječima onih istih koji su tražili viši prijedlog, još uvijek previsoko. Dakle, išli smo sa prijedlogom koji je bio na tragu ranijih prijedloga, pa ako hoćete i oporbenih prijedloga u Hrvatskom saboru, i pri tome još relaksirajući i broj potpisa i broj, odnosno kvorum odlučivanja, što su nam oni i u posljednjoj raspravi predbacili da smo išli jako široko. Ovaj prijedlog izmjena Ustava i Ustavnog zakona o Ustavnom sudu nije partikularni interes Hrvatske demokratske zajednice. Mi držimo da je to opći društveni interes. Dakle, nije partikularni interes Hrvatske demokratske zajednice, pa da bi nas oporba za prihvaćanje takvog prijedloga smjela niti mogla ucjenjivati. I mi se nećemo dati ucjenjivati, jer držimo da ovo ne radimo kako bismo na bilo koji način promaknuli neki naš stranački interes, nego ovo radimo jer smo svjesni da je to opći društveni interes u Republici Hrvatskoj. Rekao sam mojim kolegama da ću zbog javnosti dati jedan plastični primjer što oporba radi. To je isto kao da dvoje susjeda grade zajednički zid, jer je taj zajednički interes i jednog i drugog. I prije nego što se krene u izvođenje radova, kaže ovaj drugi susjed, pristaću ti ako mi urediš fasadu. Tako vam je ista situacija i sa ovime. Ovdje mi želimo konsenzus na nečemu što je opći društveni interes, što je interesu i u oporbe, i vladajući, i svih građana Republike Hrvatske, a oporba tu činjenicu da smo mi skloni to napraviti, želi kako bi ušičarila svoj vlastiti politički interes i postigla svoj cilj kojega je jasno, javno objavila. Mi to nećemo pristati na to. Iz nekoliko razloga. Dakle, oporba hoće i želi nas ucjenjivati na način kako će pristati, kako bi pristala na određene izmjene, što smo mi skloni, a tome će kolega Habijan, što smo mi skloni ući u raspravu, jesmo li baš kad je u pitanje kvorum odlučivanja, broj potpisa i tako dalje, jesmo, je li to možda najprikladnije? I skloni smo i spremni smo s oporbom o tome razgovarati, ali nismo spremni ići u razgovor da se u Ustav Republike Hrvatske unese pravo
na izbor pravo na pobačaj. Iz nekoliko razloga. Prvi i osnovni razlog je taj što je Ustavni sud Republike Hrvatske utvrdio da je postojeći zakon o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece, kolokvijalno nazvan zakon o prekidu trudnoće, u skladu sa Ustavom. Prema tome, nema potrebe sada ići s takvim zakonom koji duboko dijeli hrvatsko društvo. Za razliku od onoga što mi predlažemo, gdje postoji opći društveni interes. Dakle, nismo skloni zbog toga prihvatiti jedan prijedlog koji duboko dijeli hrvatsko društvo i koji je već, kao što je to rekao Ustavni sud, postojeći zakon u skladu sa Ustavom i naložio određene izmjene tog zakona. A o tome da to dijeli društvo, dovoljno govori i rasprava koju smo imali u svibnju, kada su oporbeni zastupnici predložili novi zakon, kolokvijalno nazvan prekid trudnoće, kojoj raspravi, a kasnije i glasovanju, protiv takvog prijedloga je bilo 88 zastupnika, odnosno klubova, kada se zbroje zastupnici iz tih klubova, a za takav prijedlog je bio 63 ruke u Hrvatskom saboru. Prema tome, očito je da tu postoji podjela i mi ne vidimo zašto bismo sada u ovim vremenima išli sa nekom temom koja duboko dijeli hrvatsko društvo. A još jedan dodatak, vrlo važan, Ustavni sud Republike Hrvatske, kada je rekao da je postojeći zakon u skladu sa Ustavom, je jasno rekao, prvi puta od kad ja pratim rad Ustavnog suda, da je Ustavni sud rekao, ukoliko bi Hrvatski sabor i donio zakon koji bi bio na tragu prekida trudnoće u Republici Hrvatskoj, da bi Ustavni sud po službenoj dužnosti, bez da itko u hrvatskom društvu, u državi, pokrene pitanje ocjene ustavnosti tog zakona, Ustavni sud bi već sam rekao da je takav zakon suprotan Ustavu Republike Hrvatske. Prema tome, nema potrebe od toga, nemamo potrebe s takvim zakonom, kao što sam rekao, dijeliti se, da pa će pozivam oporbene klubove da se vrate u onu raspravu, konstruktivnu raspravu koju su imali dok smo raspravljali o prvom čitanju zakona o referendumu, gdje su iskazali opći interes, konsenzualno su dali suglasnost i postoji opće suglasje oko takvog potrebe izmjena Ustava da se vrate u taj okvir, a mi smo, o čemu će sa kolega Habijan, mi smo spremni o našim prijedlozima, pojedinačno o svakom stavku izmjena Ustava koje smo predložili razgovarati kako bismo došli do takvog jednog konsenzusa i stoje najmanje stojene ruke, ja sam tada uvjeren i puno više u Hrvatskom saboru. Evo, Damir, izvolite.